kako gledate na to i na stav premijera danas koji je ponovio da Zlata Đurđević neće A gledajte, ja sam danas ovdje došao iskazati povjerenje HDZ-ovim kandidatima. I meni je to primarno. Ovo što govori taj klaun Milanović, to mi je zadnja rupa na svijetu. Dakle, mislim da je vrijeme da postavimo pitanje što taj predsjednik radi. On se klatara po Hrvatskoj svaki dan, lupeta čitav niz nekih besmislenih teza, nekih uvreda, na račun drugih ljudi. Evo sada se prokazuje kao netko ko želi izabrati sutkinju Vrhovnog suda kako bi osudila Hrvatsku demokratsku zajednicu. Dakle, besmisleniji da besmisleniji ne može biti. I znate, pamtit ćemo predsjednike po različitim stvarima. Franju Tuđmana pamtit ćemo kao državu. Stipe Mesić bio je predsjednik koji je išao s ljudima na kavu. A Milanovića ćemo pamtiti kao klauna predsjednika. On će ostati u hrvatskoj povijesti zapamćen kao predsjednik klauna. To je sve što o njemu imamo za reći. Nju ćemo pamtiti kao jednu veselu predsjednicu koja je volila svoj narod, išla je na utakmice i bila je pozitivna osoba. Na koje djeca vole, imate tužnih klauna, ali imate klauna iz horror filmova koji se ljudi boje. Ovaj spada u ovu kategoriju ovih zločestih klauna iz horror filmova. Neki ga se boje, a nekima ih smiješno. Meni je smiješno. Kako komentirate tezu predsjednika Milanovića da se HDZ zapravo treba izuzeti iz ove priče oko Zlate Đurđević i općenito Vrhovnog suda zbog sukoba interesa? Kako znate što, rekao sam da ga više ne želim komentirati jer to što on priča, dajte proanalizirajte od početka kad je započela ova kriza oko Jaramaza. Kada je prvi put progovorio, valjda uplašio se za sebe. I od tada kreće, to već sada ima nekoliko mjeseci. Proanalizirajte sve što je govorio. Od toga da je korona slična karijesu, pa da je korona manje opasna od gripe. Pa je onda otkriveno da je bio u tom famoznom klubu dva dana nakon potresa u vrijeme lockdowna i jeo ostatke hrane. Kao strvinar, ne kao orao kako je on sam sebe nazvao, nego kao strvinar. Pa što je, pa gdje mu je sram da on govori danas o tome da recimo ljudi iz stožera ne čitaju epidemiološke udžbenike. Pa da ih je čitao ne bi govorio takve gluposti. Pa kako je, koliko morate biti besramni otići u klub dva dana nakon potresa u Zagrebu, kad su se ljudi još bojali, strah ih je bilo, nisu znali što će. On je otišao jesti ostatke hrane u vrijeme lockdowna. Pa to je sramota, takvom čovjek uopće ne treba trošiti riječ. Dobro, bilo je tu i HDZ-ovih ministara, ako se ne varam. Oni nisu bili drugi dan nakon potresa, niti su bili u vrijeme lockdowna. Ali to se sad pokušava, on to pokušava zamutiti optužujući druge, to on stalno radi. Ono što on čini, ima neku projekciju, pa onda optužuje druge za to. Jesu li zaista slušajte trebali biti tamo? Slušajte, ja to ne biti sada. Slušajte i analizirajte Milanovića od prvog dana napada na HDZ, na vladu i na nas sve. Način na koji govori, kako se ponaša, to nije predsjednički, to je klaunski. I ostaće zapamćen kao klaun. Po vama tu sukoba interesa nema. Dakle, kad je ta priča Milanovićeva inicijativa i priča koju on gradi, tu po vama sukoba interesa nema. U kontekstu priče sa Vrhovnim sudom. Uopće govoriti o tome da će neki sudac doći na neku poziciju da bi nekoga osudio. Pa to je izravno miješanje politike u pravosuđu. Dakle, on predbacuje nama, koji nemamo svoga kandidata i čekamo ko će ponuditi najbolja rješenja i koje je po nama najbolje. Dakle, čovjek ima svog kandidata koji kaže on će vam doći na Vrhovni sud sa misijom da osudi nekoga. Pa to je takvo miješanje politike u pravosuđu kakvo nije bilo od 90. godine. Da ne spominjem šta je bilo prije 90. jer neki govore da je kriza hrvatskog pravosuđa počela u 90. godine. A prije toga su suci bili vrhunski profesionalci, sudili po zakonima. Bili su svi članovi partije i takvi su postajali suci. Kako ćemo taj problem riješiti? Znači, očito postoji jedna teza, jedno brdo koje tvrdi svoje, drugo brdo koje tvrdi svoje. Morate prvo početi pristojno ponašati. Dakle, ne možete ujutro nekoga vrijeđati, a onda popodne doći i tražiti da bi s njime se družili, pili kavu ili rješavali neke stvari. Prvo što mora napraviti, pristojno se ponašati i ophoditi se s ljudima onako kako je pristojno, civilizirano, kako svi ili velika većina ljudi radi. Kada se to nauči, kad se tako počne ponašati, onda ćemo razmisliti hoćemo li se s njime uopće razgovarati. Da, ali to bi moglo rezultirati. Evo, hvala. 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 Hvala
situaciju da, da ne može ostati jedno.